Dakle, suci su najavili bijeli štrajk, već smo ga imali prošle godine. Evo, u kontekstu ovoga što sam rekla do sada, svi znamo da svako malo u medijima vidimo nekakvu skandaloznu presudu. I sama sam reagirala kao predsjednica odbora više puta, bez obzira što to možda i nije pametno, ali ne možete ostati mirni kada pročitate da je osuđen, da je pedofil pušten da se brani sa slobode zato što je starije životne dobi. Ne možete ostati mirni kad pedofil dobije nekakvu kaznu za uvjetnu ili za rad za opće dobro, pa ga onda probacijska služba stavi u nekakvu instituciju koja skrbi o djeci, a još k tome su to djeca koje imaju poteškoće u razvoju. I onda u konačnici vidite, kad zatražite malo te podatke, da to nisu izolirani slučajevi, nego tih slučajeva ima jako puno. Pravosuđe je rak rana ovog društva. Dok se neke stvari sustavno ne počnu mijenjati, mi ne možemo ići naprijed. I to na brojnim područjima. Zašto nas zaobilaze investitori? Zbog našeg pravosuđa. Tako da suci bi možda, uz dužno poštovanje svim ljudima koji u tom sustavu uistinu rade časno i pošteno i korektno svoj posao, ali da tamo ima malo previše kukolja, mislim da stoji. Pa mislim da bi trebali ipak malo shvatiti gdje žive i da živimo u državi u kojoj imamo na stotine tisuća ljudi koji su na rubu siromaštva, da imamo cijeli niz ljudi koji rade za minimalac, u državi u kojoj je kupovna moć daleko ispod onoga što bi trebala biti u jednoj članici Evropske unije u 21. stoljeću. I ja znam da taj posao nije lagan, oni moraju imati svoju neovisnost, moraju biti samostalni, predizborno je vrijeme, izbori su ove godine, nastoje ostvariti svoja prava, ali trebali bi biti svjesni ipak nekog općeg stanja u državi i malo se tome prilagoditi, jer imamo mi druge kategorije koje su itekako važne, poput liječnika, doktora, specijalista koji nam i dalje odlaze u inozemstvo, učitelja, profesora, što da kažu asistenti recimo na fakultetima koji sada imaju plaće koje su ispod svake razine. Fakulteti raspisuju natječaje, događa se nešto što je bilo nezamislivo prije par godina, a to je da im se nitko ne javi za natječaj za asistenta. Znači, to je bilo nezamislivo, da ne govorimo o državnim službenicima. Evo, grad Osijek je imao natječaj za neka radna mjesta u gradskoj upravi, nije se niko javio. Plaće su jednostavno premale. Znači, ne mogu suci biti nekakav izdvojeni otok. Oni isto se moraju uklopiti u ovu neku širu sliku u kojoj svi mi ovdje živimo. Pa trebali su malo pregovarati, dogovarati se i naći neki kompromis. Jer sa tim bijelim štrajkom opet ćemo imati, kud ti procesi traju tako dugo, sada će se sve to skupa još više odužiti. Mislim, probleme će imati i poduzetnici, probleme će imati brojni građani, kažem, shvaćam ih, ali morali bi biti svjesni gdje živimo. To je moje mišljenje.